Poštovani gledatelji, počinje Dnevnik, dobra vam večer. Vlada, HNB i 13 banaka potpisali su memorandum koji omogućuje prelazak s prešutno prihvaćenih na dopuštena prekoračenja za gotovo 1.800.000 građana. Građani da ne moraju, ne bi bili u minusu. Svak bi volio da je u plusu. Taka je situacija, tako ne ništa može. Uskoro ćemo svi morati u banku mijenjati kune u eure, ali donesete li veće svote novca, budite spremni na pitanja i provjeru. Točnije, donesete li 200.000 kuna i više na zamjenu, automatski ste zaradili prijavu Uredu za sprječavanje pranja novca, koji će potom istražiti i utvrditi porijeklo novca. Vidite, to svaka uređena država kontrolira da dotok novca. EU projektom Znati je fora, grad Vukovar u novoj školskoj godini osigurao je evropska sredstva za rad 32 pomoćnika u nastavi u 7 osnovnih škola na području grada. U Županji je održan memorijal Jozo Iliću, spomena najmlađeg 22-godišnjeg pripadnika županjskih delti, koji je nakon pakračkog i karlovačkog bojišta i sudjelovanja u operaciji Bljesak poginuo tijekom Oluje u Gračacu. U uvodnom govoru na danas održanoj redovitoj sjednici Vlade njezin predsjednik Andrej Plenković osvrnuo se na aktualna zbivanja, između ostalog i na energetsku krizu, poručivši da Vlada radi na paketu mjera kako bi ublažili posljedice energetske krize, jer su cijene energenata na tržištima zaista toliko velike da većina građana nije ni svjesna da plaćaju mjesečno struju više od 10 puta jeftiniju od tržišne cijene, rekao je Plenković. Osvrnuo se i na srpske optužnice protiv hrvatskih pilota, poručivši da je optužnica politički montirana. Naši piloti bit će pod posebnom skrbi u ovom kontekstu i naći ćemo način kako reagirati, rekao je Plenković i dodao da zasadi Srbije nisu dobili nikakvu pismenu informaciju o optužnici. Najavio je da će ministar branitelja Tomo Medved sutra obaviti razgovore s nekadašnjim pilotima Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. A Vlada je na sjednici produljila i financiranje energetske obnove obiteljskih kuća do kraja 2022. godine. U sklopu provedbe programa energetske obnove obiteljskih kuća za razdoblje od 2014. do 2020. godine. Financijska sredstva za provedbu te obnove u ukupnom iznosu od 190 milijuna kuna osigurana su odlukom o raspodjeli viška prihoda Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost u 2022. te raspodjelom sredstava od prodaje emisijskih jedinica putem dražbi, izvijestio je ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Ivan Paladina. Od toga će se 90 milijuna kuna namijeniti za sufinanciranje energetske obnove obiteljskih kuća koje nisu oštećene u potresu na području cijele Hrvatske, a 100 milijuna kuna za sufinanciranje kuća oštećenih u potresu, dodao je. Ministar je najavio i da će novi program energetske obnove obiteljskih kuća do 2030. godine njegovo ministarstvo predložiti do kraja ove godine. Vlada je na današnjoj sjednici donijela i dva programa potpore sektoru mliječnog govedarstva te proizvođačima sjemenskog kukuruza, ukupne vrijednosti 10,5 milijuna kuna. Mirovine od 1. srpnja rastu za 6,18% temeljem redovitog polugodišnjeg usklađivanja s potrošačkim cijenama i prosječnim bruto plaćama, a povećane mirovine isplatit će se u rujnu, što će biti mirovina za kolovoz zajedno s razlikom za srpanj, izvijestili su iz Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Vlada, Hrvatska narodna banka i 13 banaka potpisali su memorandum o novim pravilima prekoračenja po tekućem računu. Radi se o bankama koje odobravaju prešutno prekoračenje. Memorandum omogućuje prelazak s prešutno prihvaćenih na dopuštena prekoračenja za gotovo 1.800.000 potrošača kojima je odobreno prešutno prihvaćeno prekoračenje. Evo što o tome kažu građani.
Od 1. rujna padaju kamate na prešutne minuse za 2-3% poena. Prema memorandumu koji su u srpnju potpisale država i banke, za desetak će dana i na prešutne minuse morati primijeniti odredbe o najvećoj dopuštenoj efektivnoj kamatnoj stopi, kao i na ugovorene minuse. Vinkovčani su oprezni po pitanju minusa na računu, ukoliko je suditi prema našim sugovornicima. Gledam da izbjegam. Ne koristim, hvala Bogu. A da, ne moram. Ne idemo minus. Jer kamate su velike i kad jednom uđeš u probleme, onda se stalno problem. Građani da ne moraju, ne bi bili u minusu. Svak bi volio da je u plus. Taka je situacija, tako nam je i šta možemo. Je potreba okej, okay, jel? Ali za gluposti ne. Građani inače imaju 146 milijardi kuna svih bankarskih kredita, među kojima je i oko 6 milijardi kuna minusa. U Hrvatskoj je najveća dopuštena kamata određena zakonom, ali ta se obveza ne odnosi na otprije malo poznate prešutne minuse. Mnogi ne znaju razliku između dopuštenih i prešutno prihvaćenih dopuštenih prekoračenja ili površno poznaju ovu temu. Nešto u zadnje vrijeme se priča o tome, ali kažem, pošto mene zanima, nisam baš nešto ne slušala. Ja mislim da se nas danas jako malo obraze uopće po tom pitanju, da ako puno ljudi ni ne zna o čem je riječ. Mislim, ja se osobno nisam dovela još u nekakvu takvu situaciju da bi mogla nešto pričati, ali mislim da se mladi ljudi jako nesvjesno nađu u takvoj situaciji. Politika, banke, kako to ide? Njima je bolje da si u minusu, veće su kamate i... To je tako. Najveći problem što tu, koliko ja znam, različita kamatna stopa. No. Tako da, ne znam, mislim da bi tu možda država trebala malo regulirati. No. A mislim da su najviše ugroženi oni građani čije su mirovine 1.500-2.000 kuna, tako da oni ne mogu, nažalost, si osigurati egzistenciju, tako da moraju otići u taj minus da bi si mogli kupiti drva, nešto, ogrjev ili to. HNB je odlučio reagirati kada su otkrili da se 95% svih minusa na tekućem računu odobrava mimo odredbi o najvećoj dopuštenoj kamati. Dvije su vrste minusa, dopušteni i prekoračeni, odnosno prešutni. Ovaj drugi je skuplji 30% i iznosi do 300% mjesečni primanja. Osim razlike u visini kamata, postoje i druge razlike između dopuštenog i prešutnog prekoračenja. No kakav god minus bio, on se kad tad mora vratiti, svjesni su toga i naši građani. Bilo je situacija kad sam imala veće prekoračenje nego što je trebalo biti. I onda bilo je pritisaka, ali uspjela sam posuditi, namiriti. Žalost, ako im ne pomogu neki njihovi bližnji, mislim da su osuđeni na propast, da im nema ko više pomoći. Evo, sad. Moje preporuke je izbjegati, ali nažalost živimo u državi koje ne možemo baš to izbjeći, tako da onda ono. Tu smo mi nemogući, mislim nemoćni. Banka određuje, banke uzimaju sebi koliko njima treba, a mi, oni nam kao fol dadu malo da mi možemo sebi nešto pomoći, a onda nam uzmu. Najoprezniji su svakako poslovično štedljivi umirovljenici. Ja koliko imam, toliko dignem i rasporedim, tako živim. Hvala Bogu, ne moram, eto. Koliko imam, toliko se pokrijem. Inače, na prešutne minuse niže kamatne stope obračunavat će se već od 1. rujna. Novi prešutni minusi odobravat će se iznimno i neće prelaziti iznos od jedne prosječne mjesečne plaće ili mirovine. Uskoro ćemo svi morati u banku i mijenjati kune u eure. Ali donesete li veće svote novca, budite spremni na pitanja i provjeru. Točnije, donesete li 200.000 kuna i više na zamjenu, automatski ste zaradili prijavu Uredu za sprječavanje pranja novca. Banke u Hrvatskoj svakodnevno prijave po 200-tinjak takvih transakcija, a transakcije veće od 200.000 kuna obvezni su prijaviti mjenjačnice, stambene štedionice, osiguravatelji, investicijski fondovi, priređivači igara na sreću, Hrvatska pošta, odvjetnici i drugi. Bojati se ne trebaju građani koji su svoju štednju ipak ostavili u kući, nego oni čije je porijeklo novca sumnjivo. Sad polako otkucava, 1. siječnja se bliži, a mi smo provjerili na ulicama Vinkovaca što misle građani. Hoćemo li s mijenjanjem novca čuti neko poznato ime čija je zarada ilegalna i nemoralna?
Od obveznih dvojnih cijena kao i mogućnosti plaćanja u kunama i eurima dijeli nas nešto više od tjedan dana. I datum kada će euro postati službena valuta sve je bliže. Stručnjaci, ali i vlada, savjetuju građane da svoje štednje u kunama prebace u eure, osobito oni koji svoju štednju ne drže u bankama nego u kući. Ima li danas uopće ljudi koji novac drže u svojim kućama i zašto je to tako? Mislim da ima, zato što su kamate su niske i nikakve. Zato imaju ljudi vjerojatno kod kuće čuvaju novac. A u čarapama? Pa dobro, vjerojatno. Ali puno i u banci drže. Mislim da ne. Da više ljudi drže kod kuće. Ipak podaci HNB-a pokazuju kako Hrvati ne drže novac u bankama, nego se odlučuju za takozvanu čarapa štednju. Tome u prilog govore brojke koje pokazuju kako je od 2011. godine snažno rasla količina gotovog novca u optjecaju. U samo 10 godina on se udvostručio. Razlog popularne čarapa štednje među našim građanima je jednostavan. Oni ljudi koji su štedili, a nisu vjerovali bankama, ostavili su kod kuće. Nažalost, veliki je broj onih koji ušteđevinu nema niti razmišlja o njoj, jer od skromnih primanja i visokih troškova života uštedjeti ne mogu. Nemam nikakvu štednju. Banke su spremne za brojne zamjene novca koje će se u sljedećim mjesecima događati, a transakcije veće od 200.000 kuna obvezni su prijaviti mjenjačnice, stambene štedionice, osiguravatelji, investicijski fondovi, dobrovoljna mirovinska društva, odvjetnici, Hrvatska pošta i drugi. Također dužni su prijaviti i one transakcije koje su sumnjive jer odstupaju od poslovanja klijenta. Čujte, to svaka uređena država kontrolira da dotok novca, jer opasno bi bilo i država to mora kontrolirati kako ne bi došlo do pranja novca ili novac koji se na kriminalan način istekao. Građani Hrvatske će nakon 1. siječnja 2023. godine imati razdoblje od 3 godine u kojem će moći kune zamijeniti za eure. Ipak svatko tko na zamjenu donese više od 200.000 kuna automatski će zaraditi prijavu Uredu za sprječavanje pranja novca. Ne mora to biti ilegalni posao, možda ljudi ovako drže novac kod kuće, ne moraju to biti sve ilegalni posao, a ima vjerojatno i takvih. Svakodnevno banke u Hrvatskoj prijave po 200-tinjak transakcija koje premašuju 200.000 kuna. Brojnih pitanja i provjere trebaju se bojati oni čiji prihodi i mogućnosti ne odgovaraju količini novca koju imaju. Samim time automatski se nameće pitanje je li novac stečen ilegalno. Hoćemo li možda s mijenjanjem novca čuti neko eminentno ime čija je zarada ilegalna i nemoralna? Hoćemo li otkriti u Hrvatskoj ljude koji imaju puno novca, ne znamo kako su došli do njega? Pa znate što, oni koji imaju puno, nećemo ni otkriti. A oni koji nemaju, ja mogu napisati na papir i nalijepiti ovako na zid koliko imam. A čujte, to nije naš problem, to je problem drugih institucija. Institucija kojima Hrvati ne vjeruju. Na ljestvici od 180 država prema indeksu percepcije korupcije iz 2020. godine Hrvatska je na 63. mjestu. A da je zaista veliko nepovjerenje građana prema najvažnijim institucijama suverene države, uvjerili smo se i na ulicama Vinkovaca. Pa evo, istražuju i do sad, pa šta su napravili? Nema volje u državi da se sazna. Mislite da se političari ili visoke dužnosnike neće ništa propitkivati? Pa da se je pitalo, pola njih do sad ne bi bilo na dužnosti, da budemo realni. Nikad i neće niko ni pitati. Pa normalno, da. Nema od toga ništa, političara je političara, a mi smo obični građani. Pa kad je policija, odnosno, kak se zove? Nego DORH radio svoj posao, mi mogli bismo. Ne vjeruju institucijama, ali vjeruju kako je mnogo onih koji su na ilegalan način stekli bogatstvo. Ima u svakom mjestu. Od 40 obitelji sigurno, a za dalje ne znamo. Oni koji misle kako će lako zaobići sva pravila ako u susjednim zemljama zamijene kune za euro, prevarili su se. Iz Hrvatske je dopušteno iznošenje do 10.000 eura u gotovom novcu, čekovima ili pak zlatu. Postoje oni kojima je uvođenje eura zagorčalo život. Ili će priznati porijeklo novca ili će im on postati bezvrijedan 2026. godine. A svi mi pitamo se isto. A kako će ga opravdati? O tom potom vidit ćemo.
posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježen 1051 novi slučaj koronavirusa, a umrlo je 10 osoba, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je ukupno 6950. Među njima je 606 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga ih je 19 na respiratoru. U Vukovarsko-srijemskoj županiji 26 je novih pozitivnih osoba na COVID-19, potvrđenih PCR testiranjem. Najviše 18 iz Vinkovaca. Novopreminulih nema. EU projektom Znati je fora, grad Vukovar u novoj školskoj godini osigurao je evropska sredstva za rad 32 pomoćnika u nastavi, koji će pridonositi socijalnoj uključenosti i integraciji 38 učenika u redoviti odgojno-obrazovni sustav u 7 osnovnih škola na području grada Vukovara. Ukupna vrijednost projekta je nešto veća od 1.500.000 kuna. Objavljeno je na danas održanoj medijskoj konferenciji u Vukovarskoj gradskoj upravi. Na susretu s predstavnicima medija, vukovarski gradonačelnik Ivan Penava podsjetio je da je i u ovoj novoj školskoj godini grad Vukovar, kao i do sada, osigurao potreban školski pribor i materijal za učenike osnovnih škola. Bila je ovo medijska konferencija na kojoj su se čuli podaci o ulaganju u obrazovanje, a ono je, tvrdi vukovarski resorni pročelnik, do sada bilo izdašno. Samo bih želio još naglasiti da je grad Vukovar u ovom trenutku do sada u sustav obrazovanja uložio više od 15 milijuna kuna. Pohvalili su se nadalje gradski čelnici da su za djecu s poteškoćama osigurali pomoćnike u nastavi. Ono što imamo priopćiti je zapravo da smo upravo ostvarili putem EU projekta pod nazivom Znati je fora asistente za potrebe učenika teškoćama u razvoju, pomoćnike u nastavi, s kojim smo pokrili zapravo 100% sve potrebe za pomoćnicima u nastavi. U ovom trenutku smo u fazi raspisivanja natječaja za pomoćnike u nastavi. Natječaj raspisuju škole i nadamo se da ćemo početka školske godine kompletirati kompletno pomoćnike u nastavi i moći pokrenuti ovaj postupak. Projektom Znati je fora osigurana su sredstva za rad 32 pomoćnika u nastavi koji će pridonositi socijalnoj uključenosti i integraciji 38 učenika u redoviti odgojno-obrazovni sustav u 7 osnovnih škola na području grada Vukovara. Vrijednost projekta je ukupno 1.540.000 kuna, od čega bespovratna sredstva iznose 1.463.000 kuna. Osim predstavljanja projekta Znati je fora, Penava je nadalje govorio i o nabavci školskog pribora, nastavnog materijala i preobuke za vukovarske osnovnoškolce. Zašto smo planirali izdvojiti 1.400.000 kuna? Nakon provedene nabave utrošili smo u te svrhe 1.255.000 kuna. Kupljene su bilježnice s motivima Vukovara, radne bilježnice, geografski i povijesni atlasi, likovne mape, kutije za tehničku kulturu, likovne kutije te preobuka. U vidu tenisica i cvički iz naše vukovarske tvornice Borovo, gdje vežemo onu priču jednako kao i kod bilježnica razvijanja ljubavi prema Vukovaru, prema svome gradu, svome kraju, županiji. Ali i prema domaćem proizvodu, jer, kako je zaključio Penava, na taj način pomažemo i domicilne tvrtke. Na kraju medijske konferencije pročelnik Dimić informirao je predstavnike medija da će se sutra održati završna koordinacija vezana uz osnovnu školu Nikole Andrića. Gdje će doći predstavnici Ministarstva znanosti i obrazovanja. U idućem tjednu imat ćemo još jedan pregled škole od strane ministarstva u kojem će se utvrditi uvjeti za početak preuzimanja zgrade i nadamo se da ćemo 5.9. krenuti u novoj zgradi.
Već godinama u Županji se održava memorijal Jozo Ilić, kojim se nastoji obilježiti i ne zaboraviti žrtva ovog branitelja koju je dao za domovinu. Jozo Ilić 1995. godine bio je 22-godišnji mladić, pripadnik jedinice specijalne policije Delta Županja. Dragovoljno se javio za obranu Hrvatske, no nažalost u Oluji je poginuo. Njegovi suborci i obitelj nisu ga zaboravili. Pa mi smo se 94. u jesen vjenčali, živjeli smo u malom stanu. Jednostavno planiraš, oba dvoje smo, volimo, i danas volim djecu, nemam ih, ali planirali smo da ćemo imati ove četvero djece. Mislim, kao normalni mladi ljudi koji se tek vjenčaju da isplaniraju sebi šta budućnost. Tako smo i nas dvoje, ali eto, desilo se to što se desilo. Nažalost, dogodio se krvavi rat u kojemu su mnogi žrtvovali svoje živote za samostalnu Hrvatsku, a jedan od njih je i Jozo Ilić. Tek u obne 95. bio je 22-godišnji mladić koji se bez dvojbe dragovoljno priključio obrani integriteta Hrvatske. Nikada njemu ništa nije bilo teško. Da li treba ići u ophodnju, da li treba pripremiti drva, da li, nebitno, što god je, uvijek je se javljao dobra duša koja je nastojao doći u našu postrebu, jel, u pričuvni sastav, nije tada mogao aktivni, došao u pričuvni sastav. Toliko je volio tu odoru specijalne policije. Vedar, uvijek nasmijan, pun života. Nikad nije bio namešten, uvijek je bio i za nekakve akcije. Pomoć svakome, stvarno je bio je super. Jozo je poginuo 5. kolovoza u vojno-redarstvenoj operaciji Oluja. Bio je najmlađa žrtva postrojbe. U znak sjećanja na njega i ove su godine na gradskom groblju u Županji položeni vijenci i upaljene svijeće. Na memorijalu sudjeluju veterani specijalne policije iz raznih krajeva Hrvatske. Svima njima obljetnice Oluje teško padaju. Mi koliko se radujemo na taj datum, mi jako tugujemo. Nažalost, desilo se to s njim što se desilo 5.8. stradao je pri oslobođenju grada Gračaca. Kako bi se Joza sjećalo i na mjestu pogibije, njegovi suborci su uz potporu Vukovarsko-srijemske županije 2010. godine podignuli spomen obilježja u Gračacu. A koliko supruzi Mariji memorijal znači, kaže, teško je opisati. To mi je velika čast što su se oni potrudili da ipak bude taj memorijal. I drago mi je što ga nisu zaboravili, što sve te godine su i uz njega, bez obzira što ga nema, i uz mene. I mislim, ovaj dan je ono nešto posebno. On je volio nogomet i mislim da bi bio sretan da je on tu. I baš zato što je volio nogomet, njegove kolege su organizirali nogometni turnir u kojemu igraju veterani Domovinskog rata, ali i djeca iz nogometnog kluba Mitnica Vukovar i Štitara. Važnost ovakvih memorijalnih turnira prepoznaju brojne jedinice specijalne policije. Ovakve stvari kao ove turniri, obljetnice, znači da se posjetimo te ljude, da ti ljudi nisu zabranjeni, da ti ljudi žive s nama. Još dok hodamo, dok možemo, a možemo, moramo imati sjećanja na naše poginule, stradale pripadnike, ne samo policije i specijalne policije, nego svih branitelja uz Domovinskog rata. Na memorijalu spomena Jozu Ilića i načelnik policijske uprave Vukovarsko-srijemske Fabijan Kapular i sam sudionik Oluje. Nažalost, evo, drugog dana akcije Jozo je stradao i uvijek se sjetimo, s tugom se sjetimo tog događaja. Sve nismo mogli vjerovati da je kolega poginuo. Memorijal Jozo Ilić ove godine održao se pod pokroviteljstvom Vukovarsko-srijemske županije. Dragi branitelji, pripadnici Delte, nosim vam pozdrav našeg župana koji je trenutno na službenom putu. U svakom slučaju primijetio sam kod njega da ima senzibilitet za sve vaše aktivnosti i ja se nadam da će vam i dalje pomagati. Ko je na koncu pobjednik memorijala, manje je važno. Važno je bilo sudjelovati, baš kao što je i Jozi Iliću bilo važno sudjelovati u Oluji, bez obzira što je na koncu izgubio i to ono najvrijednije što je imao. Na Velebit smo došli i čekali znak za početak akcije. Spavali smo u zasjedi u vrećama za spavanje, a jedne tako provedene noći Jozo se probudi, te je ugledao otrovnog škorpiona u svojoj vreći. Komentar mu je bio, nakon svega,
mogao sam umrijeti od ugriza škorpiona i na kraju i ne otići u Oluju. Jozo Ilić posmrtno je dobio čin inspektora Srebrni grb grada Županja za doprinos u Domovinskom ratu te medalje Bljesak i Oluja. I bilo je ovo sve u dnevniku prije odjave. Podsjećamo na vijesti koje su obilježile dan. Vlada, HNB i 13 banaka potpisali su memorandum koji omogućuje prelazak s prešutno prihvaćenih na dopuštena prekoračenja za gotovo 1.800.000 građana. Građani da ne moraju ne bi bili u minusu. Svak bi volio da je u plusu. Takva je situacija, tako ne ništa može. Uskoro ćemo svi morati u banku mijenjati kune u eure, ali donesete li veće svote novca, budite spremni na pitanja i provjeru. Točnije, donesete li 200.000 kuna i više na zamjenu, automatski ste zaradili prijavu u Uredu za sprječavanje pranja novca, koji će potom istražiti i utvrditi porijeklo novca. Vidite, to svaka uređena država kontrolira da dotok novca. EU projektom Znati je fora grad Vukovar u novoj školskoj godini osigurao je evropska sredstva za rad 32 pomoćnika u nastavi u 7 osnovnih škola na području grada. U Županji je održan memorijal Jozo Iliću spomena najmlađeg 22-godišnjeg pripadnika županskih delti, koji je nakon pakračkog i karlovačkog bojišta i sudjelovanja u operaciji Bljesak poginuo tijekom Oluje u Gračacu. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.